Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je večeras da je do sada obradila 89,46% glasačkih listića za izbor skupština, opština i gradova u Republici Srpskoj, opštinska i gradska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine i skupštinu Brčko distrikta. Preostalo je još nešto više od 10% neobrađenih listića. Ponovo se broj glasačkih listića u opštinama Ilijaš i Novi Grad Sarajevo. I dalje traju sporenja na relaciji SDA četvorka. Ni danas nije nedostajalo optužbi za izborne krađe. Slikom ćemo do Ilijaša, tamo je Amela Pokvić. Amela, šta pokazuju posljednji rezultati nakon ponovnog brojenja? Nakon što je Centralna izborna komisija izašla sa novim preliminarnim rezultatima, što je pokazalo jasniju situaciju u općini Novi Grad Sarajevo i vodstvo Semira Efendića, u Ilijašu još uvijek neizvjesno. Prema informacijama koje smo dobili ovdje od posmatrača Naroda i pravde, ponovo kandidat Amar Dovađija je u vodstvu sa 43 glasa. Međutim, općinska izborna komisija općine Ilijaš još uvijek nije izašla sa zvaničnim informacijama, nije ih uputila prema Centralnoj izbornoj komisiji, s obzirom na to da smo neposredno prije našeg uključenja provjerili te rezultate. Šta se zapravo dešava, šta se toliko broji, u nastavku ćemo sa mojim gostom, dakle kandidatom za načelnika U ime naroda i pravde, gospodinom Amarom Dovađijom, kojem prije svega želim dobroveče. Evo, vidjeli smo da je Centralna izborna komisija naredila ponovno brojanje 7 vreća. Šta je zapravo tih 7 vreća, šta je sporno, šta se toliko broji, da li je bila tolika malverzacija i prema vašim najavama ljudi koji su posmatrali brojanje, šta se dešava? Pa vidite, prije svega malverzacija je nemoguća bila. Zašto? Općinska izborna komisija je u produžena ruka vladajuće strukture, jer predsjednik općinske izborne komisije je gospodin Fazlić Velid, koji je prvi rođak gospodina Akfa Fazlića. Svi članovi općinske izborne komisije su uglavnom članovi Stranke demokratske akcije. To je broj 1. Broj 2, Stranka demokratske akcije na svakom biračkom mjestu, 32 biračka mjesta, imala na svakom mjestu minimalno 3 člana biračkog odbora. Da li je to iz Stranke demokratske akcije, HDZ-a, HSP-a, Čapljinske liste, BPS-a, DF-a ili SBB-a, uglavnom na svakom su mjestu imali minimalno 3 člana. Ukoliko iko mogao da radi bilo kakve sumnjive radnje na biračkim mjestima, to sigurno mogu. Mi smo imali na svakom biračkom mjestu samo jednog čovjeka biračkog odbora. Kad je nastao problem? U nedjelju smo već imali preliminarne rezultate da ste vi u vodstvu. Šta se dogodilo? Pa i mi se pitamo šta se dogodilo. U nedjelju naveče ja sam dobio potvrdu iz općine od ljudi koji su nosili da je sve završeno, sve je prebrojano. Da ne govorim šta je bilo na dan izbora tokom cijelog dana, gdje smo uhvatili na 3 mjesta, smo uhvatili članove Stranke demokratske akcije u društvenim domovima mjesnih zajednica, gdje su pravili izborne štabove, gdje su tamo pozivali narod, pa su ljudi, glasači, prvo išli u te domove da urade to, da uzmu što treba i onda da idu na biračkom mjestu, i to ima zabilješka u policiji. I mi se pitamo, ne možemo da vjerujemo da se ovo sve dešava. Danas je utorak, 10.300 ljudi je izašlo, da danas nemamo zvaničnu potvrdu općinske izborne komisije kada je u pitanju načelnik općine. Potvrde vaših posmatrača pokazuju da ste vi u vodstvu. Da li ste dobili potvrdu, da li je brojanje završeno? Brojanje je bilo završeno još u nedjelju naveče. Međutim, kao što sam rekao, ni jednog prigovora, ni sa jednog biračkog mjesta nije bilo. Opet napominjem, na svakom biračkom mjestu Stranke demokratske akcije imala 3 svoja čovjeka i na jednom mjestu nije bilo prigovora od strane bilo koga, pa ni ta 3 člana. U ponedjeljak ujutru, kada je sve bilo u nedjelju naveče završeno, predsjednik općinske izborne komisije poslao dopis CIK-u da dobije dozvolu da otvori 7 biračkih mjesta. Ono što je zanimljivo, da je od tih 7, na svih 7 smo mi pobijedili. Mi kažemo, ok, nije problem, otvorite tih 7, ali dajte da otvorimo i ostali 25. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naš dnevnik. Hvala vam. A vidjet ćemo šta su ukazali iz općinske izborne komisije Ilijaš, zašto je došlo do ponovnog prebrojavanja glasačkih listića. Nakon završetka onog ubacivanja napravljena je analiza i na 7 biračkih mjesta statistički podaci na biračkim mjestima nisu odgovarali i sam sistem, odnosno softver koji koristi Centralna izborna komisija, ne prihvata takve podatke i nije im mogao valorizovati.
dok čekamo da se općinska izborna komisija zvanično obrati sa rezultatima, kao što možete vidjeti, ovdje ponovno okupljeni građani u općini Ilijaš, više stotina građana došlo je i čeka rezultate, a u svemu tome ne prestaju prepucavanja između Četvorke i SDA. Potpredsjednik kantonalnog odbora Mahir Dević kazao da optužuje Narod i pravdu za određene malverzacije, smatra da je 12 glasova, odnosno potpisa, bilo više u odnosu na glasačke listiće u kutijama. S druge strane, Narod i pravda se oglasio svojim obavještenjem da neće dozvoliti nikakve izborne krađe i da se mora poštovati integritet izbornog procesa. Amela, kada će početi brojanje glasova u glavnom centru za brojanje? Šta kažu u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine? Nakon ovih žalbi brojnih političkih subjekata iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kazali su da je još uvijek preuranjeno donositi bilo kakve zaključke s obzirom da se čeka ona konačna obrada glasačkih listića, onih kategorija koji trebaju da se prebroje u glavnom centru za glasanje u Sarajevu, a to su prije svega dakle glasački listići birača u odsustvu iz inozemstva koji su glasali preko konzularnih predstavništva, preko mobilnih timova, ali i COVID timova. Tek kada svi budu dostavljeni u glavni centar za dakle, brojanje glasova, nastaće brojanje i bit će objavljeni konačni rezultati, a kada se objave, politički subjekti imaće 3 dana da podnesu žalbe.